Vruće političke teme ponovno su na rasporedu sutra. Već u 9:30 u uredu predsjednice okuplja se Vijeće za nacionalnu sigurnost oko afere Hotmail. Kolinda Grabar-Kitarović u ovim je trenucima s vojnicima i građanima na zagrebačkom Jarunu, gdje je u tijeku vrhunac višednevne proslave Dana Hrvatske vojske, koja je građanima izložila sve zanimljivo što ima. Da napreš trza jako. Sa dvije ruke. A proslavu na Jarunu i danas prati Ivana Franić. Ivana, što se događa u ovim trenucima? Vidimo zaista veliki broj ljudi nedaleko od tebe. Mehanizirane bojne tigrovi. Da, ovdje je zaista veliki broj ljudi. Mario Pukovic, se svi žele vidjeti ovu ceremoniju, svi žele vidjeti ovu Hrvatska vojska izložila ovdje na Jarunu. U ovim trenucima podiže se hrvatska zastava na stijeg. Nju su donijeli ovdje na Jarunu i predali predsjednici padobranci koji su iskočili s 1200 metara visine. To su pripadnici zapovjedništva specijalnih snaga, iskočili su iz helikoptera Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, nosili su 5 zastava, jednu Hrvatske, jednu Ministarstva obrane, glavnog stožera grada Zagreba i zastavu Hrvatske kopnene vojske. Nakon što je padobranac skočio ovdje i zastavu predao predsjednici, on će se sada podignuti na stijeg, a nakon toga slijedi onaj najzanimljiviji dio programa. Proletit će ovdje MIG, održat će se jedna velika pokazna vježba, će zajedništvo pokazati i specijalne snage i kopnena vojska i zrakoplovstvo. Oni će pokazati kako ljude spasiti od terorista, a nakon svega nastupit će i krila Oluje. Sve ovo sa svečane tribine prati predsjednica i ministar obrane. Neposredno prije cijelog programa razgovarala sam s ministrom obrane Damirom Krstičevićem. Obišli smo i opremu koja je izložena. Evo što nam je ministar rekao. Na Jarunu je izloženo ono najbolje što Hrvatska vojska ima. Ministre, je li ova oprema i naravno ljudi dovoljna za sigurnost Hrvatske? Pa sigurno da da. Kad se sjetim ustrojavanja Hrvatske vojske na Kranjčeviću i riječi našeg prvog hrvatskog predsjednika doktora Franje Tuđmana, od kad je svijeta i vijetka, svaka država mora imati oružanu silu i oružana sila jedan je od ključnih čimbenika osiguranja suvereniteta, identiteta, opstojnosti i države i naroda. I vidimo, 27 godina mi smo tu, Hrvatska vojska, pobjednici u ratu. Danas, imamo li najbolju opremu u regiji? Pa mislim da imamo odličnu opremu, da se moderniziramo sustavno, svaki dan razvijamo nove sposobnosti, a u svemu tome ključ je čovjek. Čovjek je gravitacijsko središte pobjedničke Hrvatske vojske i vidjeli ste i novim izmjenama i dopunama Zakona o službi da smo popravili materijalna prava naših vojnika, da smo popravili standard vojnika, dočasnika i časnika i mislim da smo danas jamac sigurnosti i stabilnosti Republike Hrvatske i vidjeli ste da smo s našim narodom, pomažemo narodu u nevoljama i na to smo jako ponosni, mislim da su zadnje 2 godine to dokazale. Uz ljude je naravno bitna i oprema, borbeni avion je sad glavni projekt, međutim što dobivaju kopnena vojska, što dobiva mornarica? Ovo je danas ipak dan kopnene vojske. Pa je i prije svega čestitka svim pripadnicima i pripadnicima Hrvatske kopnene vojske, ali cijele vojske mi timski radimo, sustavno razvijamo sposobnosti, kao što ste i sami rekli, nakon 15 godina donijeli smo odluku što se tiče višenamjenskog borbenog aviona i kao što znate 2020. naš san je kad slavimo 25 godina od Oluje na hrvatskom nebu vidjeti 2 aviona i vjerujemo da će se to i dogoditi. Gledamo i na ostale grane Hrvatske vojske, prema tome Hrvatsku kopnenu vojsku ugovorili smo naoružavanje Patria topom 30 mm i protuoklopnim vođenim sustavom i mislim da je to jako bitno. A što se tiče Hrvatske ratne mornarice, ove godine očekujemo isporuku prvog obalnog ophodnog broda, prema tome pazimo na sve grane, da se sve grane ravnomjerno razvijaju. I ono što vjerujem sve zanima, kada će se potpisati ugovor za avion s Izraelom? Pa sustavno radim, odluku smo donijeli, sada je u fazi pripreme ugovora i ja se nadam u 9. mjesecu potpisat ćemo 3 ugovora. Jedan je ugovor vezano za višenamjenski borbeni avion između države Izrael i države Hrvatske. Drugi je ugovor vezan za poslovnu gospodarsku suradnju. Želimo da se investira u Hrvatsku, u hrvatsko gospodarstvo. I treći vrlo bitan ugovor je o strateškom partnerstvu između države Izrael i Hrvatske.
počasno zaštitne bojne. Dan Hrvatske vojske obilježava se zapravo sutra, tada je ta prava obljetnica kada je 28. svibnja prije 27 godina utemeljene su oružane snage. Sutra će u dvorani Lisinski biti svečana ceremonija na kojem će i generali dobiti činove. S proslave dana Hrvatske vojske sa Zagrebačkog Jaruna javila nam se Ivana Franić.